Guardali. Možda da staviš izmješano neke stvari, da ne bude baš ovo kao tofu. Hvala vam. Tako. Evo ga, hvala. Dajte pogledajte kaj je unutra, ima toga još, moram vam dati. Evo sad ćemo vidjeti. Ovdje vidi Stjepane kak ima lijepi igračaka. Stjepanu loptice, gle. Milane! Odi vam, ovdje vidiš loptice, sad ti te lijepa pokazivala. Igračaka sa teta. Ovdje, ovdje, evo tu. Gdje si ti mali lijepo, tam vedi ovdje. Gdje si mali lijepo? Ovo ti se baš. Sve ti idi. Si zabra neku igračku, gle. Evo ti auto. Odi, i ti. Ti se sviđa. Hoći. Da, a vidi ovog psića. A vidi ovo, gusjenica. Kućeš, Nikola. Kako napisati? Kako je?